Josipe, kako je? Evo. Sve po staro, ne? A. A šta ti ovdje radiš? Došao sam promijeniti lektire. Lektirić? A, dobro. Znaš ono sa obljetnice? U vezi naše škole. A u vezi čega će dobro? Pa A sve se pomiješalo u glavi. A čovječe, šta ti si imao pomiješao u glavi prejednostavno? Ti imaš samo dvije stvari za zapamtiti. Znači, prva stvar da ti je 100 godina naše zgrade, znači prošlo je 100 godina od sagradnje ove zgrade, i da ti je 60 godina škole, znači da je prošlo 60 godina osnutka škole malo. Dobro. Čekaj. A to bi značilo ako ovo 2012. Onda je ova zgrada dignuta 1912. Logično. Logično. Ova škola osnovana 1000... Definitivno trebaš više reći na matematiku. Škola ti je osnovana 1952. A di si to bio? Da, di? Pa čovječe u slobodnoj Dalmaciji, no, ali ne ovo naše današnje, nego pišu šta ja čitam iz 1952. Slušaj sad ovo. Ovogodišnji priliv đaka znatno je veći nego prošle godine, a to je razumljivo jer već prilaze poslijeratne generacije kad se natalitet počeo normalizirati. Ove godine je na Lucu otvorena nova 8-godišnja škola. Kako je to veze ima s našom školom? Pa hoće ti reći, ima veze da zbog povećanja broja učenika u Splitu se trebala osnovati nova škola i to smo bili mi, 8. narodna škola na Lucu. A zašto piše na Lucu kad smo mi na Manu? Znači već nismo ti mi uvijek bili ovdje u ovoj zgradi, znači bili smo ti na drugim mjestima. U početku smo ti znači bili na Lucu, Radovanovoj, to ti je ono doli Prabačano. I onda smo bili na drugim mjestima, na primjer bili smo ti u Gradu, na Realci i na Spinutu. A kad smo sam da mislili ovo? Pa to ti se treba znati. Došli smo ti ovdje točnog datuma, 9. listopada 1954. najvažniji datum. Hvala Bogu da smo se i mi više negdje smislili. Pa Da ti još išta pisao? O nama, no? Čekaj, ne znam šta piše. Aha, evo ga. Znači, slušaj se. Zanimljiva su ova dječica šta ih ponosne matere prvi put vode k meštru. Meštar, tako su ti prije zvali učitelje u Splitu. Za njih je ovo veliki sudbonosni dan. Iščišljani su dobro oprani, pomnijevo odjeveni. Mamice će morati da otiđu, a mali učenici će plakati. I bit će milovanja i ljubljenja i poklona dok sjednu u klubu. Tek tada mališa će stupiti u jedan širi kolektiv i osjetit će da nije sam na svijetu. Da, se. Nije baš nešto promijenilo, isto je. Pa da. Evo, došla sam u školu. Promijeni knjigu, a saznao sve o povijesti škole. Sjeti to.